Da. Bila, a mi smo u braku 57 godina. Maš. 57 godina. Ništa ja, nisam imala momka, nisam se s kim zabavljala. Bila sam njemu čitav život vjerna. On to dobro zna, ali neće nikada prizna. Daš. Mladi često griješe u tome jer misle da svijet počinje s njima. Razbiješ. Svijet je počeo i prije mladi i poslije mladi. I nastavit će se tako, razumijete. Treba poštovati ono što su ljudi prije tebe stvorili, razumijete. I pomagati. I u životu nikad nemoj biti sebičan. Tako je. U Vučkovcima smo pronašli stari bračni par sa zanimljivom i bogatom prošlošću. Gospodin Ahmet i gospođa Šemsa Salih-Čehajić su nas prijatno ugostili i dočekali u svom domu, a slušajući njihovu priču, ostali smo oduševljeni. Gospodin Ahmet Salih-Čehajić, poznat kao Hadžaga, je cijeli svoj život bio novinar i radio je intervjue sa mnogim poznatim ličnostima, kao i sa piscima Brankom Ćopićem i Skenderom Kulenovićem, a upoznao je i Titu i radio je intervjue sa mnogim njegovim saradnicima. Ahmet i njegova supruga Šemsa su 57 godina u braku, a kroz to vrijeme su živjeli u Banjoj Luci, Sarajevu, Zagrebu i kada su dočekali penziju, vratili su se u Ahmetov rodni kraj, u Vučkovce, u blizini Gradačca. Gospođa Šemsa nam je ispričala ponešto o njihovom braku, o tome kako mu je cijeli život bila vjerna i kako je dosta proputovala sa njim i kako je prezadovoljna njihovom prošlošću. A gospodin Ahmet je, pored novinarstva, pisao za Veselu svesku i radio kao dopisnik oslobođenja iz Slobodne Bosne, te pritom radio mnoga djela Miroslava Krleže. Nadamo se da će vam se dopasti ova pozitivna priča. Pa počeo bih sa onom izrekom Branka Ćopića. Kaže, ja sam rođen prilično lijep, ali su me zamijenili u porodilištu. Eto, i ja sam se kao rodio prije 85 godina. Mašo! Tako kažu, razmjer. A kad sam rođen, ne znam. Znači, neko tako je zapisano. Da. Odrastao sam u ovom selu u kome se sad nalazimo. Tu sam završio osnovnu školu. Da. Kod učitelja Hasana Trakića iz Biberova polja. Nas desetak iz osnovne škole smo išli u Gradačac u gimnaziju. Trajala je to za nas nekoliko sve do velike mature. 56. sam završio gimnaziju i upisao na fakultet prvo u Sarajevu, a potom u Skoplju. U Skoplju sam diplomirao 30. juna 1960. godine, znači maltene prije 55 godina, da. Na odsjeku Filozofskog fakulteta Jugoslavenska književnost i srpsko-hrvatski jezik. Istog dana kad sam diplomirao, dobio sam i posao u Srebreniku. I postavljen za direktora osmogodišnje škole koja je tada bila smještena u domu u Rapatnici. Da. U Srebreniku sam bio po nekom vrstom moralne obavezi jer sam primao stipendiju. Rješenje o stipendiji potpisao mi je Safet Ramić, rahmetlija. To rješenje je danas čuvam sa njegovim potpisom. U Srebreniku sam bio par godina, a onda sam počeo da radim kao novinar Fronta Slobode i Radio Tuzle. I honorarni dopisnik oslobođenja. Bio sam dosta aktivan i tada sam volio fotografiju i to mi je pomoglo da se kao novinar još više afirmišem.
Evo, možete li nam vi malo reći koliko ste godina u braku, kako ste se upoznali? Vi rekao ste, Ahmet je malo od vas, pa evo, koliko? Ahmet je stariji od mene 10 godina, ja sam inače Tuzlanka, ja sam išla u srednju školu i radila sam kao trgovac, kao. Da? I on je, a nisam bila punoljetna, i on je došao da nešto kupi, tu mami kafu, i tu je mene vidio, a inače je radnja se zvala Moka, jedna od najljepših radnji u Tuzli. Da. I on je pitao, ti se meni sviđaš, hoćeš se ti za mnom udati? Ja kažem, ne mogu se udati, ja nisam punoljetna. Pitao o me gdje živim, onda sam ja njemu objasnila gdje mi živimo, u Rudarskoj ulici, da idem ome ocu da mene prosi. I tako je to i bilo. Otišao je i zaprosio me, pa smo malo odgodili jedno mjesec dana, pošto je smo 19. jula je bio moj rođendan, a 8. smo se avgusta udali, to znači ja sam čekala da budem punoljetna, pa da se onda udam. To je ljubav na prvi pogled izgleda, jel? Da, nisam se uopšte ni s kim zabavljala. Bila, a mi smo u braku 57 godina. Maš. 57 godina. Ništa ja, nisam imala momka, nisam se s kim zabavljala. Bila sam njemu čitav život vjerna. On to dobro zna, ali neće nikada prizna. Daš. Je li to istina? Možda tako žena kaže, ja treba joj vjerovati. Nemojte tako. Pa nemojte tako. Pa pogledajte svoju ženu. Pa ja. Bila je ona i lijepa. Lijepa je i danas, Boga mi. Ko i ja. Sam se hvali. I ništa, onda je bila svadba, onda smo živjeli jedno mjesec, dva u Tuzli. Da. Onda smo otišli u Banja Luku i tamo sam rodila sina i kćerku. Rodila sam u stvari dvije cure blizanskinje. Jedna mi je umrla nakon 2,5 mjeseca inkubatora u Sarajevu, jer tada Banja Luka nije imala inkubatora, ali su bile iste. I onda mi je ostala ova Zumreta, kćerka, koja sad ima 55-6 godina. I sina sam rodila Azura nakon 5 godina, posle kćerke. Da. I onda smo tu živjeli 10 godina, on je radio, ja sam svoj, a on je inače bio oženjen, imao je brak i imao je kćerku iz prvog braka koja se zvala Aida i došla je s njim nama, ja sam je čuvala, pazila, njegovala i ja sam, eto tako, nisam nikad ništa radila. Onda smo tu živjeli u Banja Luci 10 godina, onda smo otišli za Sarajevo. U Sarajevo ste čuli šta je radio i tam sam bila. Putovali smo, mislim, prilično puno. Onda me je puno opoznao sa društvom. Uvijek sam išla na te koncerte, na te izlaske. Tako da smo morali napustiti Sarajevo 84. godine. Onda smo otišli u Zagreb. 85. ili 86. je Zagreb. I tamo smo već ostali, kupili smo stan krasan kod Desinskoga, 135 kvadrata sa garažom, krasan stan, tu smo živjeli opet, putovali smo opet, dolazili su mi jako puno ljudi, i znani i neznani, uvijek sam primala, jer stan bio velika, ja sam uvijek vola da mi neko dođe. Da. Možda mi je to i dobra jedna osobina. Naravno, tako, kako da ne. Da, i eto tako onda smo morali se, pošto on došao u mirovinu, u penziju, u Zagreb, da ide u svoj kraj, ovaj njegov kraj, da idemo u Vučkovce, kao zove se to mjesto. A ja navikla i na Tuzlu, i na Banja Luku, i na Zagreb, i na Sarajevo. Ovo je mene ovdje kad sam došla bilo isto kao zatvor. Mislim, nema puno iza Zagreba, nemate s kim izaći. I eto, onda smo došli iz Zagreba ovdje, tu smo već 10-15 godina u Vučkovcima. I onda sad u zadnje vrijeme baš volim što sam u ovome prostoru. I kako vam je bilo tolike godine u braku? Je li bilo lijepo? Je li bilo nekih situacija onako kad se niste baš slagali? Pa mi se nismo mi smo se prilično slagali. On kao muškarac, ja sam uvijek bila interesantna muškarcima. Dok sam gdje živjela, on to dobro zna. Svi su mu se muškarci udvarali. Kaže, nama je samo žao što nam je Ahmet prijatelj, a inače ne bi bila njegova ni 24 sata. A on kao čovjek nikad nije bio ljubomoran.
On mene nikad nije zabranio, nemoj ići tamo, nemoj ići s njom, gdje ćeš i šta ja znam. I onda sam se ja njemu rekla, a on je inače imao sekretaricu, imao je šofera, on je putovao, on je mogao kao direktor, kao urednik, da. Malo se odvarati lijepim ženama ili bez obzira na koje ženske je imao blizu njega, ali uglavnom brak ide. Nije bilo tih problema, ne, je li nismo, tako? Ne, nikad nisam, nikad. Svaka čast, eto je za svaku pohvalu. Mala svađica ovo, gdje pa to je normalno, je li tako? Gdje pa normalno, gdje si ti do sada i tako ja tako. Tako je, tako. Ovo je fina poruka za naše ove mlade bračne parove, je li tako? Da. Da se ne svađaju, nema potrebe, je li da? Pa da, kažem ja, uvijek to kažem, je zaista, treba živjeti. I uživati. Jest. Tako, jest, tako. Da ne ostanem dužan Srebreničanima. Aha. Ja sam u mojoj biografiji i mom životu Srebrenik je jedno vrlo značajno mjesto. Tamo sam započeo svoju radnu karijeru, ali i nakon kratkog vremena, poslije par godina kad sam napustio Srebrenik, fizički ja ga nisam nikada ostavljao. Često sam svraćao, susretao i znam puno ljudi iz tog vremena i načelnika opština, jer sam je došao u Srebrenik kad je praktično bilo nekoliko kuća samo, razumijete se. Bile kuća, sjećam se, Izeta Jašarevića, željeznička stanica blizu, gore općina, pošta ispod općine i jedna baraka gdje je bila ambulanta, kuća ovoga rahmetlije Mehmedalije Hercega, sad je napravljena sad ona česma kod motela, razumijete to. I ja sam s tim ljudima držao vezu i danas dani. I kad spomenete od Tuzle prema Srebreniku, ako spomenete Hadžaga Novinar, svi znaju ko je i šta je, razumijete. Da. Meni je drago da čuvam uspomene iz Srebrenika, da pamtim puno ljudi, razumijete. Imam dobru fotodokumentaciju iz tih 50 godina o Srebreniku. Moram da vas pitam, mi smo čuli da ste vi, da ste se upoznali sa Titom dok ste živjeli u Banja Luci, ali to je istina? Pa, Tito je bio, dok sam ja bio u Banja Luci, 2-3 puta. Jedan put je bio kad je zemljotres bio. Došao da vidi posljedice zemljotresa. Da? Ja mislim čak sutradan poslije zemljotresa. I bio sam na konferenciji za novinare, porazgovarali smo sa drugom Titom. Bio je vrlo srdačan i drag čovjek, otvoren, i kad je obilazio grad s desne strane Vrbasa, ja mislim da je ulica Danka Mitrova, ne znam šta je, i na jednom neboderu bile oštećen dio, i čuo sam Tito kaže da je ovdje utrošeno onoliko željeza koliko je trebalo i koliko je dato, ta pukotina na neboderu ne bi bila, razumiješ. I stoga smo zaključili da nije nikad sigurno da će željezo koje se daje za jedan objekat biti ugrađeno u taj objekat, razumiješ. Da. Ja sam upoznao i puno drugih političara, Titovih saradnika. Među njima mi je posebno drag bio susret sa Jožom Vrhovcem, ministrom vanjskih poslova, a inače Hrvatom iz Zagreba, ne znam gdje je rođen. Poslije toga upoznao sam i Miloša Minića, ministra vanjskih poslova tadašnje Jugoslavije, sa Dodrigom Čalakovićem se uveliko
družio, a u Zagrebu sam napravio intervjue sa više poznatih ličnosti. Među njima su bili Mika Tripalo, bile je lijepo živjeti. Da. I sjetio bi se ove knjige, bilo je živjeti lijepo sa Titom. Da, časno živjeti sa Titom. Ljudi nemaju osjećaj prema onome što smo mi, neki nemaju osjećaj prema onome što smo mi doživjeli u Titovo vrijeme, razumijete to. To nije postojalo u svijetu, razumijete. Da, Tito je mogao da zavede jednog, dva, tri čovjeka, ali da zavede 130 predsjednika vlada i ministara i predsjednika država koji su došli na sahranu, to ne može ličnost, ako zaista nije velika kao što je bio predsjednik Jugoslavije Josip Broz Tito. Sad za kraj, imate li neku poruku da pošaljete mladima? Vrlo često se događa da se mladi i stari ne razumiju. Jeste. Je. Ima jedna izreka, stari je pametniji, mladi više znaju. Treba se držati one poslovice, slušaj brata starijega i tebe će tvoji mlađi. Da, razumijete. Da. Mladi često griješe u tome jer misle da svijet počinje s njima. Razumijete. Svijet je počeo i prije mladi i poslije mladi. I nastavit će se tako, razumijete. Treba poštovati ono što su ljudi prije tebe stvorili, razumijete. I pomagati. I u životu nikad nemoj biti sebičan. Tako je. Ako imaš više nego što ti treba, ili ako ti nešto ne treba, a drugome treba, pomozi mu. Da, Ljubav, život je vrlo kratak. Bez obzira, moji 85 godina, to ti je prošlo kao da sam ušao na jedna vrata, a na druga izašao. Da. Ako sad neko spomene da je nešto bilo prije milion godina, pa ko bi to doživio? A ljudi su bili prije milijarde godina. Da. I bit će poslije nas, ako Bog da. Da. Ako zemlja ne ode nekoj drugoj planeti. Jest. Evo da čujemo i od vas jednu poruku za mlade. Za poruku za mlade samo bih rekla da dok ste u braku i ko je u braku, da ne bude uopšte ljubomoran ni muž ni žena. Da, da. Jer zaista ljubomora stvara, mislim, jako loše i onda se ljudi rastaju i imaju i djecu i sve. Moj savjet, nemojte biti ljubomorni. Tako je. Eto, to je jasno. Dobro zapamtite i zabilježite ovo tamo negdje. Hvala vam puno. Da nam budete još puno godina zdravi i tako pametni i da se opet nekada ovako sretnemo, jel da? Da, da. Ako Bog da. Tako je. Ja, znate šta je? Neko kaže da mi je znat kad ću umrijeti. Da, sve pozaradio za poslu. Nikad se ne zna, razumiješ. Moj rametni otac govorio o čovjeku je smrt bliža nego jaka za vrat. Da. Prema tome, ono što je nekad govorio Tito, radimo kao da rata neće biti, a pripremao se kao da će sutra biti. Da. E tako je i u životu, razumijete. Nemojte vi da mislite o smrti, ne dajte se, jel važi? Pa ne dam se ja, držim se ja za ženu, za njezine godine sam. Tako je. Hvala i vama puno, hvala vam što ste nas ugostili i što ste tako fino razgovarali s nama. I eto, šta drugo da vam poželim osim puno sreće i zdravlja i da budete uvijek tako složni i primjer i našim gledalcima i svojoj djeci i unučićima. Eto, to je to, hvala vam. I vama želimo sve najbolje. Hvala vam. Stvarno ste dragi i simpatični, stvarno. Hvala. Uživamo dok snimamo ovakve priče sa ovako dragim i ljubaznim ljudima koji rado prihvate to da budu naši sagovornici.
Vjerujemo da će i vas oduševiti ova bogata životna prošlost porodice Salić-Čehajić, kao što je i nas. Gospođi Šemsi i gospodinu Ahmetu želimo još mnogo godina zdravlja, sreće i sloge u braku.